Utrka Centrum Mundi, koja se tradicionalno održava u ožujku povodom obilježavanja Dana grada Ludbrega, ove godine zbog situacije uzrokovane koronavirusom održana proteklog vikenda. Uz brojna događanja koja su u proteklom razdoblju otkazana ili odgođena u Ludbregu, po prvi je puta u novom terminu održana i utrka ulicama grada. S obzirom da je ovo tradicionalna već utrka, odlučili smo ipak održati. Malo smo to pomicali dok nismo evo došli do ne baš ovog termina, nego jednog drugog, ali evo, zbog kolizije s nekim drugim događajima pomaknuli smo na današnji dan. Oni koji žele trčati zapravo dolaze trčati bez obzira na vrijeme, na temperature, vremenske uvjete, i zbog njih smo zapravo i odlučili održati ovu utrku, iako znamo da to nije zapravo ono što smo očekivali. Nadamo se da će druge godine to se vratiti onaj svoj termin koji bi trebao biti, tako da mjesec ožujak zapravo, odnosno početak proljeća, bude posvećen utrkama, ne samo ta Centrum Mundi, nego i onaj naš trail, i na taj način zapravo ćemo se nekako vratiti. U organizaciji Centra za kulturu i informiranje Dragutin Novak te u suradnji s gradom Ludbregom i turističkom zajednicom grada Ludbrega pronađen je i definiran novi termin održavanja utrke. Trkači su iz cijele zemlje, možemo reći, vidjeli smo po tablicama da su pulske registracije i tako dalje, dakle ljudi su zainteresirani za to. Na internet stranicama stotinke ujutro je bilo 204, 10 do 10 zadnju informaciju nemam, ali 10 do 10 je bilo prijavljeno 166 trkača, što na 2,5, što na 10 km. Ja se nadam da su ljudi u stvari zadovoljni s tom utrkom, ona nije zahtjevna jer je to prilično ravni teren, dakle jedno što ponekad kažu da je malo dosadno 4 kruga isto trčati, ali naprosto je u gradu nemoguće organizirati da utrka bude raznolika. Dakle, na 2,5 km je jedan krug, a to su rekreativci, na 10 km je trka s 4 kruga i ta trka je, što je važno, se bode za kup sjeverozapadne Hrvatske. I ove se godine trčalo ulicama Ludbrega sa startom i ciljem na Trgu Svetog Trojstva. Uz glavnu utrku na 10.000 metara trčala se i utrka namijenjena građanima rekreativcima u dužini od 2500 metara. U konkurenciji 170 trkača najbrže je 4 gradska kruga s vremenom 34.40 istrčao član atletskog kluba Zabok Alen Čretni. To sam danas išao više kao trening. Jučer sam se odlučio za utrku, pa tako lagano danas. Koliko su uopće te gradske utrke vama trkačima dobre ili nisu dobre? Pa sad, gradske su nekad znaju biti sporije nego na stazi, drugačija je podloga, ali dobro dođu malo za aktivaciju mišića. Koliko je ova situacija sa koronom utjecala i na pripreme trkača, koliko si uspjevao održavati formu, koliko uopće ima utrka? Pa to mi je tek 7. utrka ove godine, ali korona, ja mislim da nam je dobro došla, puno više vremena za trening, a poslije utrke više vremena treba za oporavak mišića. A kad sam kontinuirani trening, bilo 3 mjeseca, tako da sam se sve osobne rekorde sad prošli vikend srušili u Čakovcu na 10.000 metara na stazi, tako da sam zadovoljan. Korona je dobro došla. Situacija s koronavirusom odrazila se i na turizam grada Ludbrega. Tako su brojna planirana događanja odgođena ili otkazana, dok se za neke još čeka konačna odluka. Sve ove manifestacije koje smo trebali imati do sad, kroz ljeto, od centra svijeta, sajma cvijeća pa nadalje, smo odgodili radi korone. Drugi tjedan imamo evo sastanak u gradu vezan za organizaciju Svete nedjelje. Ipak je to naša najvažnija i gospodarska i vjerska i kulturna manifestacija. Okuplja jako veliki broj ljudi i moramo evo odlučiti na koji način ćemo moći to organizirati ili nećemo moći uopće organizirati. Neke manifestacije smo preselili za jesen. Recimo konferenciju o cikloturizmu, pa naše tradicionalne biciklijade, to je sve poslije Svete nedjelje. Dakle, opet ovisimo o tome kako će biti situacija s koronavirusom. Držimo fige da će se popraviti, da ćemo to moći održati.